poslije nekoliko riječi da o slikarstvu Zvonka Fižira, koji se je danas pokazao u Zagrebu nakon dugog vremena, kaže profesor Depo. Izvolite. A onda da čujemo par riječi i o slikaru i malo o situaciji na Ivi, što je u ostalom najuže vezano. Zvonko Fižir pripada slikarstvu za koji mnogi misle da je na zalazu. Zaista u posljednje vrijeme mi smo čuli malo crnih prognoza i malo beznadnih dijagnoza vezano s Naivom. A ona, evo, ipak traje, odolijeva, nastavlja se, odupire se crnim proročanstvima. Jedan od dokaza je, evo, i naš večerasni izlagač Zvonko Fižir. Po čemu je Naiva tako žilava i otporna? Ona je zaista umjetnost bez osmrtnice, penis koji se rađa, da kažemo banalnu usporedbu, iz pepela. Ekspresionizam, uzet ću jedan pokret, usporedbe radi, bio njemački pokret na početku stoljeća, vezan za slikare koji su nastupali pod nazivom Die Brücke, most. Ali je i prije toga, kao i kasnije, bio neprekidno prisutan u umjetnosti kao stanje duha, kao odraz vehementnosti slikareva temperamenta, kao zrcana slika uznemirenosti i mračnog vršmerca životnog stava. Mislim da je Naiva upravo to stanje duha, permanentno stanje dječje začuđenosti nad svijetom. Nije li, na primjer, za ranu renesansu tipičan najnaivni odnos, da čim jednu usporedbu, spram stvarnosti, ona dječja znatiželja nad svijetom koji se rađa nakon srednjovjekovja, nakon što su rastjereni obrazci eskatologije. Nije li za to razdoblje tipična ona crtačka, stavimo u navodnicima, nespretnost, zakočenost i također navodnicima nedorečenost, kao umjetnosti, kao što je to umjetnosti svakodnevna. Nema li ranije renesansione dječje životnosti, radosti i zanosa koji su se ugasili s racionalizmom srednje renesanse? Upravo na ovoj liniji vječne mladosti vidim i Zvonka Fižira. Njegova formula očito nije sofisticirana, to nije formula u kojoj bi bila uključena takozvana povijesna svijest. To nije ona jabuka saznanja, dozvolite ovako jednu metaforičku devijaciju, zbog koje slikarstvo dobilo izgled iz zemaljskog raja. Fižir, koji svaki najbolji slikar, prihvaća svijet onakav kakav bi po mjeri pjesnika trebao biti, a ne onakav kakav jest. To je svijet dječjih snova u kojem se odbija gorčina racionalizma i poteka tzv. Povijesne svijesti. Ovo slikarstvo pripada jednom od tokova naše posljednje umjetnosti, još uvijek neprestano i svježem. Ovu njegovu povijesnu odrednicu ne određuju ni profesionalizam, ni neprofesionalizam. Određuje ga isključivo izbornost, neponovljenost njegove poetske vizije. Kakav je bilans da upotrebimo jedan termin računovodstva Fižirova slikarstva poslije 23. samostalne izložbe u slikarskom rasponu od 74. do danas? Počeo je, kao i većina naših slikara, sa snažnom, agresivnom paletom bez crtačkog iskustva u raskoraku pomalo sa zanatom. Vremenom je stekao iskustvo i položio onaj poznati, kako se to kaže, najmanji univerzitet. Polako su se gasila ona prejaka svjetla na njegovim platnima, iz Fižirova slikarstva sve se više je izbijala melankolija, njegovi su motivi sve česte bili uvijeni u prigušeno osvjetljenje, poput slika kasnih romantičara. Ali se svjetlo ipak nije definitivno gasilo, ono danas blago svjetlava neke delikatne prostore ispunjene se novim stablima, šumarcima, rustična je bila i dalje traje kao odraz nekih unutarnjih harmonija i težnih ljepota. Rekli bi
tako potrebnih ovom našem uznemirenom i neprijateljskom vremenu. Ja vam zahvaljujem na pažnji i predajem vam ovu izložbu. Hvala. Ja bih se zahvalio svima prisutnima, drago mi je da ste u ovom broju došli i našim dragim prijateljima iz Rusije, slikarice, ja momentalno izvinjavam se, ne znam ime, slikaru koji izlažu Viriusu, a povratna izložba bi trebala biti možda i moja, a ne u Rusiji tokom nekog vremena. Hvala vam. Priči bliže da vidimo kako to se radi. Ali još malo, još malo. A što vam se najviše sviđa? Šta mi se sviđa? A najviše, nešto je najbolje. Recimo da ova kućica. Ova kućica, da se vama najviše sviđa. Jako interesantno i zanimljivo.